Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Dubrava TV studio. Naš gost je gospodin Ladislav Plantić, predsjednik veterana 145. brigade. A o čemu se radi? Radi se o jednom sportskom događanju, o Oluji 95 nogometnom turniru koji se već 21. godinu, odnosno 20. s jednom pauzom godinom, odigrava u našem kvartu. U spomen na vojno-redarstvenu akciju Oluja 95, pa gospodine Plantić, kažete nam o čemu se radi, ali vratit ćemo se prvo u onu prvu godinu. Kako je došlo do ideje da se pokrene zaista taj hvale vrijedan projekt i turnir? Kažete nam kako je došlo do toga. Hvala lijepo na pozivu. Pa eto, to je jedna ideja koja je kod nas bila, tada sam ja bio predsjednik dragovoljaca Domovinskog rata Dubrava. I 2005. godine donijeli smo odluku na upravnom odboru da bi bilo dobro da pokrenemo Oluju 95 za klince od 10 godina. Zašto za klince od 10 godina? Pa i moj mlađi sin je bio tada 10-godišnjak koji je igrao u NK Dubravi. Tada i nekako nam je bilo najzgodnije da s tim klincima krenemo da bi sve generacije iza njih, jer uvijek se radilo o U10, da bi uvijek mogli održati kod sebe kontinuitet, tako da se godinama to odrađivalo sve do pandemije. Jedina nije odrađena, a to je bilo kada je nastala ona pandemija. Dakle, nije 21. godina, nego 20. godina od osnivanja. Tada smo mi na našu inicijativu sa NK Dubravom, tada Dubrava mladež, smo pokrenuli tu inicijativu i zajedno smo odradili, jer sam ja tada bio i predsjednik nadzornog odbora u NK Dubravi mladež i sa predsjednikom gospodinom Zvonkom Paclikom dogovorili zajedno, napravili sastanak zajednički i dogovorili zajedničku akciju koja se zove Oluja 95. Evo, osim sportskog značaja, taj turnir ima itekako širi značaj. Rekli ste da su na tom turniru 10-godišnjaci koji kroz taj turnir saznaju puno informacija o Domovinskom ratu, o vojno-redarstvenoj akciji Oluja posebno. Pa dosta je to vrlo interesantno, s obzirom da je Oluja 10 godina ranije završila, znači 95. a ovo je bilo 2005. to je 10 godina nakon. I tu su se već pojavili klubovi koji su tada već bili formirani, kao što je Vukovar, Vinkovci, dakle svi ovi koji su sa ovih područja gdje smo mi bili prisutni kao ratnici, njih smo pozvali i to je bio jedan dobar početak, no međutim možda bi to i puno bolje se i odrazilo možda i na društvo i na sve skupa, da je bilo razumijevanje u društvu, već tada nije bilo dovoljno mudrosti ni pameti da se to ipak održi na tom nivou, znači da tu dolaze pretežno momčadi sa dijela koja su bila pogođena ratom, od Iloka pa dole do Dubrovnika. Kako je vrijeme odmicalo, tako se to polako malo gubilo. Zašto? Mi nismo financijski mogli jer smo bili ovisni o proračunu, o ne znam čemu. Išli smo na natječaje, teško se dobivao novac, jer mi smo zapravo, nažalost, mi smo svima polako smetali. Svi su se dočepali nekakvih civilnih vlasti i to je njima odgovaralo za njihov napredak, ali s time oni su nas dosta kočili u tim projektima, tako da mi nismo mogli baš previše tu se raširiti, iako je to moglo danas biti nešto slično kao reprezentacija Hrvatske u nogometu. Odlično ste osmislili program uz taj sportski dio, turnir. Svi sudionici su imali, neću reći obavezu, ali trebali su doći u park hrvatskih branitelja, položiti vijence, sve ekipe, i to je zaista izgledalo i izgleda impresivno kad toliko mladih se okupi oko spomenika našim poginulim braniteljima iz Dubrave. Ova godina je specifična. 35 godina od osnutka 145. brigade. To je za nas velika obljetnica, jer 35 godina od osnutka brigade. Mi smo tada bili 20 i nešto godina do 30, pa si možete onda misliti u kojim smo mi godinama, i nekako je to obljetnica koju moramo svakako na poseban način obilježiti, jer za 5 godina koja bi trebala biti sljedeća kao pojačana,
pitanje ko, kako i di, jel? Dakle, to nam je bilo u fokusu i prošle smo godine donijeli odluku i na temelju toga smo čak u koordinaciji sa zagrebačkim pričuvnim brigadama imamo jednu koordinaciju, pa smo išli na razgovor kod gradonačelnika grada Zagreba i uspjeli smo nekako dogovoriti. Tu je stvarno izrazio želju da nam pomogne i to je hvale vrijedno. I tada je u fokus došlo da će svakoj udruzi zagrebačkih brigada koji gaje tu prošlost, da će dodijeliti po 15.000 eura sredstava van natječaja. Dakle, to je odmah dalo nama zapravo signal da idemo, da ove godine uključimo i tu djecu, mladež, dakle mlade snage, a kako smo već u nogometu čitavo vrijeme, da se to napravi nešto više od redovnog što ćemo imati ove godine za 35 godina, pa smo tako uvrstili i nogometni turnir koji ujedno se igra kao Oluja 95, ali ovaj put je povodom 35. obljetnice 145. brigade, da bi opet tu sakupili te klince iz Vukovara, Vinkovaca, Županje, Iloka, Slavonskog Broda, Karlovca, Pakraca, Dubrovnika, Knina. Dakle, to su te destinacije, između ostalog tu je još i Oraš jer smo mi i dole bili, pa je tu i Livno. Dakle, to su još dvije momčadi koje pripadaju okrugu od tada HVO-a, ali mi smo na tim područjima bili, mi smo tu branili na Lijepu našu i nekako je red da upriličimo njima, da oni znaju otkud smo mi to došli, u to svoje najbolja vremena došli braniti te njihove prostore gdje oni danas žive, ko smo zapravo mi i da se to sve svede kroz šport, ali i kroz sat povijesti koji će čut o nastavku brigade, koja je bila po svim ratištima. Dakle, sve praktički nema mjesta gdje nas nije bilo. Tako da nije ni čudo, jer ako gledamo situaciju da imamo 41 poginulog, da imamo preko 600 njih koji su stradali kroz tih 4 godine, 5 ratovanja, onda povijest govori sve o tom vremenu kada je to nastalo. Ovo što se događa sad, mi smo to htjeli prebaciti u 10. mjesec, jer mi smo formirani 6.10. kao službeno 91. No, međutim, teško je to spojivo ove godine zbog naših gostiju koji dolaze, pa smo tako morali pomaknuti i nogometni turnir povodom 35. obljetnice, a koji smo mi prije nazivali Oluja 95, pod tim imenom i dalje ostaje. Pa klinci već u 9. mjesecu idu u školu, teško ih je više sakupiti u tom dijelu, pa smo rekli da ćemo onda zadnji vikend u 8. mjesecu napraviti taj hvale vrijedan nogometni turnir Oluja 95, ali je tu jako bitno naglasiti da sve to skupa ne bi bilo moguće da nismo sa gradom uspostavili taj dobar kontakt i gdje nam je obećan taj novac, jer nama taj novac ne treba zbog nas. Znači, taj novac koji su oni odlučili nama dati za pojačano osnaživanje, psihosocijalno osnaživanje i kroz šport, kroz upoznavanje djece sa tih terena gdje smo mi ratovali i tako dalje, ko smo, šta smo i tako dalje. Tu smo napravili jedan rez i rekli smo ok, to će koštati, ali to u ovoj državi ne bi smjelo uopće biti puno, ovom gradu ne bi smjelo to uopće biti puno, dapače. Tu ćemo se još ne vjerojatno, nego sigurno morati potruditi i za neke privatne donacije, to neće biti dovoljno, jer samo, uzeli smo predračune za spavanje, ta djeca koja dolaze, oni moraju jednu noć prespavati. Taj turnir traje 29. i 30. kolovoza. Njima osiguravamo, znači kad dolaze, oni najprije imaju tu ručak, imaju večeru, imaju spavanje, imaju doručak i onda zajednički ručak sa svim našim momčadima koje će biti tu iz Zagreba. Znači, sve ukupno bit će 24 momčadi. 12 je naših za koje mi skrbimo,
plus zagrebačke nogometne škole, prije svega iz područja Dubrave, onda još ostalo popunjavanje do 24. Kako su reagirali klubovi kojima ste poslali poziv s tih ratišta gdje ste bili, tih gradova, i koliko se klubova odazvalo na taj poziv? Prije svega su se odazvali svi. To je broj jedan. Svi su oni odazvali. Postoji mogućnost da neće moći svi iz ko zna kakvih razloga. Ima dosta što nas se jako čak i na neki način razočaralo. Imaju neki klubovi koji su pred gašenjem. Što je nevjerojatno da je jedan športski klub tih klinaca od 10 godina ili općenito klub koji je čak bio i renoviran i tako dalje, da je praktički pred gašenjem. Ili da imaju neki prenajam, ne znam kako bi to više nazvao, uglavnom ono što me jako veseli, a to je da smo manje više pričali sa voditeljima omladinskog pogona i oni koji nisu mogli to preko svojih matičnih klubova rješavati na taj način, riješili su to sa roditeljima. Znači, išli su na zajednički sastanak. Naravno da im je stalo jer je to se ne događa svaki dan. To djeci ostaje u trajnjem sjećanju. Zbog čega, zašto su oni bili upravo ti koji su dobili priliku da igraju takav turnir, koji će ih nositi kroz život, a i dati im nadu da što više uspiju u športu. Prema tome, tu ima jako puno, o tome bi mogli 5 dana pričati. Rekli ste da se grad Zagreb uključio i to na onaj način kako ste to isprezentirali i rekli. Financijski, kako se, ili imate kontakt sa Zagrebačkim nogometnim savezom, s Hrvatskim nogometnim savezom i Ministarstvom branitelja, kako će se oni uključiti u tu vašu hvalevrijednu inicijativu? Upravo sad idemo sa njima kad smo ovaj prvi dio odradili. Ovih dana nas čeka upravo to, ja sam se već i najavio u Zagrebački nogometni savez, naravno da će kontaktirati Hrvatski nogometni savez da vidim gdje se oni mogu naći u svemu tome i kako nam mogu malo olakšati o svemu tome. A Ministarstvo branitelja se već uključilo, po meni nedovoljno, ali ići ću na razgovor, tražit ću još, jer troškovi su prilično veliki. Vi računajte da mi smo u Dubravi prije imali pionirski grad gdje smo mogli, kao što smo prvi put, to 2005. da smo svu djecu gore smjestili, da smo gore restoran koristili i da je to daleko manje koštalo i da je bilo sve na jednom mjestu i tako dalje. Ovaj put nas čeka ne samo što smo morali angažirati, jedan hotel to ne može podnijeti. Mi smo uspjeli na 2 destinacije nekih 120 klinaca riješiti i još nam je ostalo za riješiti nekih 45-50 djece, jer oni imaju svoje voditelje koji isto moraju biti zbrinuti, jel? I to ćemo okončati u svakom slučaju, ali to nije više u Dubravi. Znači, sve to što ćemo mi koristiti, to je van Dubrave. Što nije dobro za jedno mjesto od 100-120 tisuća stanovnika, da nema smještaja gdje bi moglo se napraviti jedno športsko natjecanje, a da se ne luta po gradu, da se okoline traži i tako dalje. Znači, tu su upitni busevi koji definitivno će morati se uključiti u to da bi djecu doveli. Djeca ne mogu ići, ne mogu putovati, presjedati iz autobusa u autobus da bi oni došli na Granu Klaku, tamo gdje se održavaju športske aktivnosti, nego jednostavno mi ćemo morati riješiti bus, da li bude to riješeno sa gradom Zagrebom, sa ZET-om ili da li ćemo morati angažirati neku privatnu tvrtku, to ćemo sad ovih dana vidjeti. A u svemu smo ograničeni baš iz tih financijskih razloga. I vrlo, vrlo teško nam je i svaki dan nas bombardirao i sa cijenama i s onim, tako da smo uspjeli definirati hranu, ono što sam ranije rekao. Znači, hranu smo uspjeli definirati preko jedne ugostiteljske kuće koja je renomirana i imaju svi pohvalu i na kraju krajeva tamo smo i preporučeni. I ja im se zahvaljujem, stvarno su bili korektni prema nama jer se radi o djeci. Radi se o hrani koja mora biti pod kontrolom, znači nema tu propusta, nema ovo, nema ono, ali to je veliki zahvat i tu smo uspjeli. Isto tako
i ovo što sam rekao, 120 klinaca, već smo smještaj riješili, no međutim, kad uzmemo u obzir financijsku konstrukciju, prilično to košta. To prilično košta, bez obzira što se radi samo o jednoj noći, ali ako mi to nismo u stanju riješiti kao grad Zagreb, kao Dubrava, onda stvarno nismo vrijedni niti da živimo tu. Je li imate u planu možda pozvati u goste nekog od bivših nogometaša ili sadašnjih da se malo druže s djecom i nekakav možda program dodatni koji će upotpuniti sve ovo što ste... Pa evo, s obzirom da tu sad radimo u suradnji sa NK Dubravom, Team Kabel, a to moramo raditi jer jednostavno oni su nam ta tehnička podrška i ovaj dio klinaca koji ne pripadaju vanjskim igračima, znači iz mjesta gdje smo mi ratovali, oni preuzimaju taj dio odgovornosti prema tim klubovima i nama je stalo da kad se to uklopi, da to bude jedinstveno, a da mi nemamo naknadne troškove. Jer nama je to ogroman trošak da bi mi kao mi bili ti, no međutim, tu je grad Zagreb uletio, tu je nešto, se uključuje Ministarstvo branitelja, po meni bi trebali i još ćemo tražiti, morat ćemo tražiti jer jednostavno sve kod nas podivljalo od cijena nadalje i teško da je ovo izvedivo, a već je sve pripremljeno. Nadam se da nas neće izigrati i da neće napraviti jedan blef koji bi bio sramota ne samo za grad Zagreb, nego i za Dubravu i za čitavu državu. Evo, na kraju da pohvalimo vašu hvalevrijednu inicijativu, vas, veterani 145. brigade Dubrava i nogometni klub Dubrava, koji organiziraju ovu hvalevrijednu inicijativu, odnosno turnir. Čuli smo sve informacije, samo za kraj još da podsjetimo naše gledatelje točno kad počinje turnir, koliko traje i gdje. Turnir počinje znači 29. na športskom centru Gorana Klaka. Okupljanje je oko 9 sati, znači neke prve skupine počinju igrat. U podne sva djeca, znači svi klubovi koji se gore, koji su prijavljeni za taj turnir, dolaze kod spomen obilježja dubravskih branitelja i tu će oni zajedno s nama položiti vijenac, zapali svijeće. Tu ćemo, ako uspijemo, a imamo namjeru napraviti tu milenijsku jednu fotografiju, da ta djeca imaju uspomenu za dok su živi, da su oni bili ti koji su na 35. obljetnicu 145. brigade bili u Dubravi na turniru koji je memorijalni i koji dugo traje i da su oni jedni od tih sudionika. Ali bi se samo htio vratiti, pozvali smo NK Dubravu, klince koji su tada igrali prvi turnir. Znači, njih ćemo, koliko čujem da je manje više da su se svi odazvali, možda još da neki nisu došli jer dosta su dečki otišli van i tako. Dobro, nisu više klinci, sad su već... To nisu klinci, to su, sad si može zamisliti da su oni sad negdje oko 30 godina, jel? I više. I sad bit će to jedna lijepa priča da se oni podsjete. Mi smo imali, ne znam, nemam tu kod sebe da vam pokažem, imali smo na kapi, znači i znak tada dragovoljaca, imali smo i znak NK Dubrave mladeži. Takve smo i majice podijelili, nadam se da ćemo i ovaj put to sve skupa uspjeti. I ono što je važno, iza svega toga nam predstoji Dan brigade, jel? Ali onaj ključni dio, znači to je sve u sklopu. Ova godina je nama kompletna, samo fokusirana u proslavu 35. godišnjice. Sva događanja, sve što se događa, kao i što mi idemo drugima, tako će drugi doći nama, pa imamo tako drugog, to je subota, 2.10. Imamo mimohod u Dubravi, jel? Tu nam dolaze dečki iz postrojbi tamo gdje smo mi ratovali. Znači imamo goste tu, jel? Poslije toga smo kod spomenika dubrovskih branitelja gdje je komemoracija i onda se selimo ili u šator ili u kulturni centar gdje će biti svečana akademija i nakon toga naravno druženje koje bi trebalo potrajati ovaj put malo i dulje
i očekujemo jako puno puta ljudi, tako da se moramo dobro pripremiti, a Dubrava to i zaslužuje, prema tome ja se nadam da će se i građani Dubrave uključiti, da će se tu gradske četvrti koje su isto već fokusirane i počele su nešto raditi na tom dijelu i da će se uključiti svi mjesni odbori, tako i civilna društva, svi su dobrodošli. Eto, s obzirom da još je to sve u fazi organizacije, vjerojatno će biti nešto što mi nismo spomenuli, možda netko od pjevača se uključi pa otpjeva neku pjesmu, neki koncert. Jasenko Hora, ako gleda, nek se i on uključi jer on je naš sugrađanin i definitivno sve akcije podržava. Možda pozvat ćemo i njega. Eto, dobili smo sve informacije, poštovani gledatelji. I na kraju, znači to je drugi dan. Prvi dan je otvaranje izložbe, sveta misa za sve poginule pripadnike. Drugi dan, znači taj svečani dio koji je itekako bitan, a treći dan, nedjelja, je itekako bitan jer nam dolaze kulturno-umjetnička društva i opet sa tih prostora gdje smo mi ratovali. Znači to će biti praktički jedan mali festival kulture svih tih destinacija gdje smo mi ratovali. Pa to ima isto svoju draž i mislim da... Eto, to su zaista lijepa i velika događanja. Aktivnosti veterana 145. brigade su velike i stalno nešto radite. Ova godina je itekako bitna, puno je događanja. Mi ćemo isto, Dubrava TV studio će snimiti prilog o svim tim događanjima i kroz još neke lokalne televizije prikazat ćemo onima koji neće biti tamo što se događalo na turniru Oluja 95. i ova događanja ostala koja ste spomenuli. Tako da bit će puno toga, bit će toga lijepog. Poštovani gledatelji, eto, čuli ste sve informacije, 29. i 30. dođite na turnir, nakon toga ima još događanja i eto, vidimo se u jednoj drugoj emisiji s nekim drugim temama. Za sada vas pozdravljamo i želimo sve najbolje. Gospodin Matić, hvala na dolasku u emisiju. Hvala lijepo. Branili su Baniju i sada i prije, Dubrovačka bojišta, žita Slavonije, Sokolovi Zagreba ne ginu za ludu, krv su svoju dali za Hrvatsku.